hopefully to be traditional Zagreb Card Show. Welcome to the world of stickers, board games, trading cards, cards, comics and many more. Nadam se da ćete uživati ovdje u svijetu sličica, kartica, kartica za razmjenjivanje društvenih igara, board games, stripova i svega ostaloga što ide uz ovaj hobi. Evo, lijepo je da postoji neko mjesto napokon na kojemu ljubitelji i hobisti se mogu naći i razmijeniti ono što trebaju i nadam se da ćete uživati u sljedećih nekoliko sati. Izuzetno vrijedna kao memorabilija i kao, ajmo reći, nešto što može donijeti poprilično lijepo uspomeno u prvi Zagreb Card Show. Hvala vam svima što ste došli i toliko od mene. Thank you. Huh?